Vrhunac se dogodio u nedjelju navečer kada se na Splitskoj rivi okupilo čak 100.000 ljudi koji su s pjesmu i vatromet poželjeli još 100 sretnih godina voljenom im Hajduku. Djelić atmosfere uhvatite u prilogu naše Maruše Stamać. Euforija je ovaj vikend obuzela Dalmaciju. Gotovo da nema Dalmatinca koji nije nazdravio 100-godišnjici najdraže kluba. Split se potrudio napraviti feštu kakvu ovakav jubilej i zaslužuje. Dalmacijo, moja ružo procvala. U nedjelju se na rivi zbio vrhunac slavlja. Ondje su Splićane zabavljali pjevači koji u svom redovitom repertoaru ne izostavljaju pjesme posvećene Hajduku. Mladen Grdović ljubav prema klubu pokazao je i prošle godine istetoviravši na tijelu njegov grb. Stoga ovakva fešta nije mogla proći bez njegovog nastupa. Za Hajduka navija kao pravi Dalmatinac i Hajduk je od 5 godina sam dolazio na starom placu sa mojim pokojnim ocem. Ja bih volio da svaki klub tako proslavi, ali ja sam sad s puta, nema di god staneš, svi pričaju o Hajduku, o Splitu, to je velika stvar. 100 godina, da Bog da i mi 100 godina živimo. Ipak 100-godišnjici je nazdravio samo vodom. A to je ono pravo, bit ću malo duže na vodi. A prisjetio se i svoje razderane košulje te otkrio kakvu je sudbinu doživjela. Legendarno, ono sam stavio u muzej, ono košulje. U muzeju narodnih nošnji. Slavlje nije moglo proći ni bez miljenika.